Pa evo, izgleda da je mirno razdoblje za aluminij ipak iza nas. Aluminij ostaje bez opskrbe električnom energijom od strane Elektroprivrede Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Opskrba će prestati u nedjelju u ponoć. Naime, danas je održan sastanak uprave Elektroprivrede Hrvatske zajednice Herceg Bosne gdje je konačno donesena ta odluka. Ja ću podsjetiti, prije nekih otprilike 6 mjeseci donesen je sporazum između aluminija i Elektroprivrede da Elektroprivreda opskrbi aluminij i električnom energijom na odgodu plaćanja od 60 plus 60 dana. Ta odluka nije ispoštovana, aluminij nije plaćao redovito, nije poštovao dogovor. Iz Elektroprivrede su nam danas kazali da su više navrata izlazili u susret aluminiju, ali ovaj put to više ne mogu s obzirom da time ugrožavaju i vlastito poslovanje. Faktura za siječanj je preko 14 milijuna maraka, a ukupan dug sa danas Aluminija d.d. Mostar, ukupan dug prema Elektroprivredi Hrvatske zajednice Herceg Bosne je preko 280 milijuna maraka. Naša uprava će sljedeći korak poduzimati sve zakonom dozvoljene radnje kako bi naplatili svoja potraživanja, kako ne bismo doveli u pitanje opstanak Elektroprivrede, kako ne bismo doveli u pitanje opskrbu naših preko 200.000 aktivnih kupaca. Ostaje nam još za vidjeti kakva sudbina čeka aluminij. Aluminij čeka odgovor od federalne vlade, od vlade Federacije Bosne i Hercegovine, koja je najveći pojedinačni vlasnik aluminija. Oni su im postavili pitanje je li aluminij od strateške važnosti vlade Federacije Bosne i Hercegovine, što će vlada učiniti za opstanak ovog hercegovačkog giganta. Svakako se nešto kasnije čujemo sa više informacija.